Dragi mještani naše općine Žakanje, dragi susjedi i susjedi općina Kaman i Ribnik, iz grada Ozlja, sve vas pozdravljam i želim da se ugodno osjećate ovdje i da se lijepo zabavite. Šta je cilj ovog našeg sajma? Upravo da promoviramo ovaj naš prostor, ovaj naš kraj, našu općinu, naše ljude koji su vrijedni, radišni, rade prekrasne stvari, ali nažalost često se za to ne zna. Evo, ovo je prilika da to svi vidimo, da se nešto kupimo i najprije da se zajedno družimo, da se zabavimo. Htjeli bi dobiti autohtoni domaći suvenir, tipičan za ovo naše područje, koje ćemo moći kupiti, koje ćemo moći nekome pokloniti i po čemu ćemo biti prepoznatljivi. Nije suvenir neki kineski proizvod, ali suvenir je ono što vaše dijete napravi i što podsjeća na našu tradiciju. Oni će doći do vas.